Osmero finalista dobilo je priliku razviti svoje proizvode i predstaviti ih široj javnosti. Većina njih mnoge od tih ciljeva ne bi mogla sama realizirati. Jedno je prodavati se na štandu, na sajmovima ili na kućnom pragu ili preko interneta, drugo je u trgovačkom lancu. Tako da taj postupak unaprijediti njihov proizvod da bude spreman za naše police, to je ustvari naša podrška za njih. Koliko je važno da mali poduzetnici dobiju vjetar u leđa, najbolje znaju oni koji su to već prošli. Projekt Starta Hrvatska stvarno mijenja živote. Razlika od prije i sad je stvarno ogromna i nema šanse da bi bili ovdje gdje smo sada. Da se trud isplati, podsjete se svaki put kad svoje proizvode vide na policama velikog trgovačkog lanca, a od danas se tamo mogu pronaći i oni ovogodišnjih kandidata. Kad vidiš svoj proizvod na polici, nekako budeš sritan i ponosan, ispunjen, sve nekako ujedno i bude ti motivacija za dalje. Upravo je to jedan od ciljeva projekta, motivirati kandidate da ne odustanu. Poduzetnik uspješan mora imati i ustrajnost i fleksibilnost, jer naravno uvijek ima puno prepreka, a ne smijete odustati, pogotovo na početku. Kroz treću sezonu vodit će nas novi voditeljski duo Mija Kovačić i Jan Kerekeš. A da smijeha neće nedostajati, pobrinut će se Jan koji će na duhovit način predstavljati proizvode. Ja sam taj koji testira proizvode. U mjesec dana sam uspio dobiti, skinuti kile, ovisno koliko repeticija imamo za koji proizvod. Dođeš doma zadovoljan. Evo, moram priznati da je jako lijepo biti dio nečijeg poduzetničkog puta. Emisija kreće 2. listopada na Novoj TV, kada ćete imati priliku upoznati kandidate i pratiti njihove životne i poduzetničke priče.